Pa kad dođem na N1, jednako. Zašto, što to znači? Ugodno je? Osjećam se kao čovjek koji treba nastupati u skladu sa svojim uvjerenjima, političkim programom svoje stranke, neovisno o razlikama koje mogu postojati između onih s kojima surađujem i onih s kojima razgovaram. Ono što bih samo htio reći jeste da ja razumijem legitimno pravo medija da ciljaju na nas kao nije dio vladajuće većine. Moram vam reći da je bilo razdoblja kada mi je bilo neugodnije. Ne znam koji je to premijer ili predsjednik HDZ-a tako promptno reagirao na tu vrstu izjava. Neću vas podsjećati na neke predsjednike HDZ-a i neke premijere ili članove vlade koji su govorili o tome da je za njih sramotna suradnja sa SDSS-om i ponižavajuća. Prema tome, mi možda nismo dovoljno ambiciozni, ali nismo ljudi koji ne vidimo razlike. I ono što bih vam htio reći ovdje jeste da ovaj problem može, naravno, i nužno je da se pojavljuje i kao međustranački problem i problem međustranačkog nadmetanja. Međutim, moje mišljenje, kao što sam to nastojao istaći u obraćanju nakon predsjednika kluba SDSS-a, gospodina Miloševića, a to je sve može biti i legitimno je da bude predmet stranačkog nadmetanja. Ali postoje neke stvari, a to je pitanje govora mržnje, koje ne bi smjele biti predmet nadmetanja. Tu bismo trebali imati neku vrstu zajedničkog standarda. Isto vrijedi i za izvore govora mržnje, koje opterećuju ovo društvo.